U sklopu obilježavanja 23. februara Dana općine Velika Kladuša, u petak 21. februara u Gradskoj sportskoj dvorani održan je prijem za diplomante stipendiste sa područja Velikokladuške općine, a koji su bili korisnici stipendije općine Velika Kladuša. Svršene studente su prigodnim riječima na početku pozdravili načelnik općine Velika Kladuša Edin Behrić te predsjedavajuća općinskog vijeća Velika Kladuša Edina Abdić. Kako je kazao načelnik Behrić, općina Velika Kladuša će osmisliti program u sklopu kojeg će općinski organ uprave i javna preduzeća u nadležnosti općine primati određeni broj volontera i pripravnika, a zamolit će se i privatni poduzetnici sa područja općine da uzmu u obzir mlade velikokladuške diplomante te im pruže priliku da se iskažu u svojoj branši. Svi diplomanti stipendisti imali su priliku da se predstave općinskom organu uprave, direktorima javnih ustanova, škola, ali i predstavnicima poduzetnika sa područja općine, te saopće svoje planove i želje nakon završenog školovanja. Oni su imali ovdje priliku danas da iznesu svoje ime i prezime, gdje su studirali, što su završili, kakve su njihovi šanse za budućnost, što planiraju u budućnosti, da se predstave privrednicima, privrednim subjektima, javnim ustanovama i poduzećima sa područja općine Velika Kladuša. U biti, ja sam njima predložio, odnosno ja se zalažem za da mi zajednički općina, javna poduzeća i privrednici omoguće minimum minimuma ovim mladim ljudima da oni obave svoj pripravnički staž. Svoje studije uspješno su završile Adaleta Trako i Sebira Rizvić, te su obje u izjavi za naš radio iskazale nadu u skoro zapošljavanje. Zovem se Adaleta Trako, završila sam socijalni rad u Sarajevu, drugi ciklus, dakle magistar sam socijalnog rada. Volontirala sam, što mi je priznato kao pripravnički, na osnovu čega sam položila državni ispit. Dakle, sve što je bilo u mojoj moći sam učinila. Sada tražim posao, u toku sam, međutim, mali je grad, male su mogućnosti za moju struku, ali nadam se da će biti neki posao i za mene. Ja se zovem Riz Sibira, završila sam Fakultet političkih nauka u Sarajevu, odsek socijalni rad. Danas smo pozvani na sastanak gdje smo se mi diplomanti upoznavali sa našim predstavnicima vlasti i mislim da će ovaj sastanak biti u koristi. Nadam se da su današnji poduzetnici koji su prisustvovali na sastanku te direktor javnih ustanova uvidjeli da u nama mladima ima potencijala te da ćemo biti u koristi našoj općini. Većina prisutnih diplomanata je iskazala želju za zaposlenjem i dokazivanjem u svome gradu, poslavši jasnu poruku prisutnima da se na mlade, obrazovane, domaće kadrove svakako mora obratiti više pažnje.